Zahvaljen Isuse Marija. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? Isus Krist je istina. Korupcija ne čini država, ali grijeh čini pojedinac. Drage obitelji, budite hrabre. Pa vi ste novinari, vi istražujete. Ja sam dobar trener bio i to je samo što sam znao. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti. Lijep vam pozdrav poštovani slušatelji i gledatelji. Dobrodošli u Argumente. Ja sam Branimir Gubić, urednik današnje emisije. Udomi i ostavi trag ljubavi. Projekt je podrške i osnaživanja udomiteljstva za djecu i odrasle osobe s invaliditetom Đakovačko-osječke nadbiskupije. Ovaj projekt povod je emisija Argumenti koja danas govori o udomiteljstvu. Naše gošće su Suzana Matošević, stručna suradnica iz bračnog i obiteljskog savjetovališta Đakovačko-osječke nadbiskupije, Marija Igres, predsjednica udruge Zipka, udruga udomitelja za djecu i mlade Varaždinske županije, i Verica Kolić, udomiteljica iz Varaždina koja je u 30 godina udomila 20 djece. Drage gošće, dobrodošle. Hvala na pozivu. Hvala na pozivu. Hvala. U emisiju se možete uključiti i vi, poštovani pratitelji, putem Facebooka, postavljajući pitanja i ostavljajući komentare na video prinos uživo na Facebook stranici HKR-a. Ali i vi, dragi slušatelji, se možete uključiti tako da pošaljete pitanje SMS-om na broj 099-460-9988. Udomi i ostavi trag ljubavi, gospođo Matošević, projekt je koji je započeo 2020. godine. Zašto ste pokrenuli taj projekt i niste ga pokrenuli sami? Naravno. Pa evo, nekako u radu u bračnom obiteljskom savjetovalištu u Slavonskom Brodu, između ostalih, susretala sam se, neke korisnice su bili udomitelji. I onda ono što sam čula, priča se ponavljala, taj osjećaj iscrpljenosti, količine stresa, nekakav osjećaj da im treba podrška, da im treba neko ko će ih osnažiti. Tu su bili neki obiteljski problemi kod udomitelja gdje su oni nisu mogli sami nositi. Onda sam nekako, inače surađujemo sa Zavodom za socijalnu skrb, i onda sam tako sa kolegicama malo sam to komentirala. Oni su rekli da imamo, mi nemamo kapaciteta, mi smo preopterećeni u sustavu i tako možda bi mogli. Onda smo kolegice, ja to je još bilo 2018. sjeli pisali projekt, to je trajalo 2018. Kolegica Sanja Turčinović, koja je isto tako zadužena za udomitelje odrasle. I evo, napisali smo projekt i odobrio nam ga je Renovabis. Renovabis je bio oduševljen i ono što su nam dali, su nam podršku i rekli, ovo je pilot projekt i to ćemo isfinancirati za razdoblje od 3 godine. Trebao je ove godine završiti projekt, ali evo, zbog pandemije se sve nekako odgodilo, pa ćemo ga završiti vjerojatno do 2025. Tako da su nam oni dali podršku i prepoznali kao nešto plemenito i usmjereno na čovjeka i konkretnu pomoć. Tko je još vaš suradnik osim Zavoda? Evo ovako, znači nositelji projekta su Renovabis, na prvom mjestu oni kao glavni izvor financiranja, Đakovačko-osječka nadbiskupija, Zavod za socijalnu skrb Slavonski Brod. Tu su župe na području našeg dekanata, ali sa župnicima smo zapravo išli u promociju. Prvi dio projekta se odnosi na senzibilizaciju javnosti, odnosno mi smo željeli nove udomitelje zbog pritiska na cijeli taj sustav, željeli smo senzibilizirati javnost da se uključe. I onda smo po župama, naši stručni suradnici, djelatnici Zavoda za socijalnu skrb, išli su i ljudima govorili kako se uključiti, kako postati udomitelj, i da je to zapravo jedna vrlo plemenita misija i dijelo milosrđa prije svega, da prepoznaju onako kršćanski vid služenja, što je nekako i naš nadbiskup potaknio. I i on je 2018. isto tako napisao jednu božićnu čestitku koja se odnosi na udomljavanje Isusa, koji je bio udomljen, i cijela ta poruka da se Isus udomi i kroz vid udomljavanje osoba u potrebi, bilo djece, bilo odraslih, evo, mi udomljujemo i Krista u našim udomiteljskim obiteljima. Koji su ciljevi projekta? Jeste li već neke ostvarili? Da, pa evo, taj prvi taj dio se odnosio na senzibilizaciju javnosti, prikupljanje tih novih udomitelja. Mi smo morali prilagoditi se, pa nešto smo imali po župama,
promociju i razgovor, nešto smo morali evo putem tog online sustava webinara i slično, pa smo onda se prilagodili pandemiji pa osnovali tu Facebook stranicu U domi ostavi trag ljubavi, pa smo tu davali informacije, pratili. Onda smo snimali promotivni video o Margareti i njezinoj udomiteljici. Margareta je nakon što je postala punoljetna i završila školu, ostala sa svojom udomiteljicom, one su sada žive zajedno. Tako da smo tim videom. E sad, druga faza projekta u kojem smo sada, gdje smo se, ja bih rekla, tek ove godine, znači tek 2023. uspješno počeli organizirati aktivnosti za direktno za udomitelje, kako ih osnažiti, kako ih potaknuti. Znači imamo supervizijske skupine, to je za udomitelje djece, imamo osnaživanje putem škole tolerancije, znači to nam vode dva stručna suradnika, tako da dva puta mjesečno dvije skupine udomitelja imaju tu školu tolerancije i tu im se pomaže i imamo aktivnosti za djecu, psihosocijalne radionice, tako baš smo imali u subotu, ali evo, mogu malo poslije o tome nešto više progovoriti. Gospođo Igrec, evo vaša udruga Zibka osnovana je 2007. također radi osnaživanja, radi promicanja, razvitka udomiteljstva za djecu i mlade. Tko je pokrenuo udrugu, tko je vidio potrebe na području grada Varaždina, odnosno Varaždinske županije? Pa samu udrugu pokrenuli su zapravo udomitelji na čelu sa našom udomiteljicom Nadom Furjan, koja je bila pokretač i jedan od osnivača. Uz nju bili smo još i nas nekolicina koji smo zapravo dali vjetar u leđa da se to pokrene sve skupa. Udruga je pokrenuta prvenstveno s ciljem međusobnog umrežavanja udomitelja kako bi dobili prostor da imaju mjesto gdje mogu međusobno razmijeniti iskustva, da mogu jedni drugima pružiti podršku, ali također i da se udomljena djeca imaju isto tako nekakav prostor i mjesto gdje se mogu naći zajedno, gdje mogu razgovarati, provesti vrijeme zajedno, dobiti nekakve dodatne sadržaje, a sve u cilju što boljeg i kvalitetnijeg udomiteljstva. Vrlo nam je značajna bila pomoć tu Foruma za kvalitetno udomiteljstvo djece, Udruga civilnog društva kao što su CCI, Centar Sirius i brojnih drugih, UNICEF-a na primjer, ali također i podrška lokalne zajednice, grada Varaždina, Varaždinske županije, grada Novog Marofa, Ludbrega, općine Petrijanec koji su jako senzibilizirani zapravo za ranjive skupine. A jedno vrijeme, čak dok nismo imali naš prostor, koristili smo prostor obiteljskog centra Varaždinske biskupije. Nakon nekog vremena dobili smo prostor od grada Varaždina koji i danas koristimo za naše aktivnosti. Suradnja s drugim institucijama, s ministarstvima? Naravno, naše ministarstvo zapravo kao i sve udruge većinom se financiramo preko projekata i programa na koje mi apliciramo. Proveli smo do sad, pa ja bih slobodno rekla, oko 40-ak programa i projekata, što većih, što manjih. Trenutno provodimo dva veća programa koje su trogodišnji programi. Jedan je u zagrljaju podrške, on je usmjeren na rad sa udomljenom djecom. Znači, kroz taj program udomljenoj djeci dajemo edukativne socijalizacijske radionice, imamo mentorstvo mladih, kreativne radionice, kvalitetno provođenje slobodnog vremena, međusobno druženje i upoznavanje, razmjena iskustava, dok nam je drugi program Sa srcem udomiteljstvo, on je namijenjen udomiteljskim obiteljima. Kroz njega pružimo udomiteljima grupe podrške, superviziju udomitelja, ali također je usmjeren i na promociju udomiteljstva, kao što je gospođa rekla prethodno, sve više se osjeća nedostatak udomiteljskih obitelji i potrebno je promovirati udomiteljstvo kao najbolji oblik skrbi za djecu koja nemaju mogućnost rasti u okrilju svoje biološke obitelji i svakako je udomiteljska obitelj i odrastanje u obitelji važno za svako dijete. Koliko je udomitelja na području Varaždinske županije i na koji način ih okupljate, kako surađujete, kako ih osnažujete? Znači, na području Varaždinske županije imamo oko 100-tinjak udomiteljskih obitelji, neke od njih su srodničke obitelji, neke su tradicionalne obitelji. Znači, okupljamo ih u našim prostorima, u našim radionicama, kroz grupe podrške, kroz supervizije, kroz različite oblike pomoći koja im je potrebna. Znači,
Ja bih rekla da je, i sama sam udomiteljica prije svega, i rekla bih da je udomitelju neprocjenjivo zapravo čuti iskustvo drugog udomitelja, nekoga koje prošao nekakve slične situacije, na primjer, ne znam, na putu posvojenja djece, kako se pripremiti za taj odlazak djeteta, naravno da se vežete uz dijete koje dođe u vašu obitelj, pa i na putu odlaska mladih kad izlaze, kad odrastu, i različite druge situacije, onda je tu važna ta naša međusobna umreženost i razmjena iskustava. Rekli ste da je oko 100 udomitelja, koliko je udomljene djeca? Oko 200-220 udomljene djece, taj broj stalno varira, naravno, jer neka djeca odu, neka djeca nova dolaze, tako da... Spomenuli ste i posvojenje, koliko je slučajeva da su udomitelji posvojili djecu? To ne bih vam mogla reći točan broj oko toga, ali događa se više, češće. Je li u padu ili rastu ili... Pa ja bih rekla da to visi o, naravno, pravosudnom sustavu, da tako kažem, odnosno o brzini kojom se roditelji zapravo, i o brzini kojom on prepoznaje potrebu, odnosno tamo gdje stvarno nema mogućnosti da će se dijete danas sutra vratiti u biološku obitelj, gdje nema kontakata sa biološkim obiteljima, onda dolazi do lišenja roditelja na roditeljska prava i ta djeca onda odlazi na posvojenje. Budući su, nažalost, ja bih rekla, udomitelji danas sve više je ta dobna granica u kojoj su udomitelji, oni više nisu, da tako kažem, idealni posvojitelji, jer nam je dobna granica udomitelja preko 50 godina i djeca većinom odlaze, znači, u posvojiteljske obitelji, gdje su to onda i mlađi ljudi i roditelji im postaju, i mislim da ipak ima sad malo više posvojenja nego što je to bilo prijašnjih godina. Ali svakako se događa u tom procesu, u tom krugu udomiteljstva, da udomitelji požele posvojiti neko dijete. Naravno, imamo i takvi, ili da djeca udomitelja posvoje, imali smo i takvih slučajeva. Ali kažem, udomiteljstvo je kao udomiteljstvo definirano kao privremeni oblik skrbi, znači do trenutka dok se ili ne stvore uvjeti za povratak u biološku obitelj, ili eto, neka djeca odrastu u udomiteljskom obitelju, a neka odu na posvojenje. Moramo prepoznati onda i prihvatiti da smo bili toj djeci u onom trenutku kada smo im trebali najviše možda, a to je bila taj trenutak dok su izdvojena iz bioloških obitelja, smo bili taj most prema možda nekakvom njihovom zauvijek domu u posvojiteljskoj obitelji, i vrlo često ti kontakti ostaju i sa udomiteljima, između udomitelja i posvojitelja. I sama sam imala, iz moje obitelji je posvojeno 4 djece, i još uvijek kontaktiramo, čujemo se, i zapravo sam za uvijek ostala dio njihovog života bez obzira što su dobili drugu obitelj. Znate li kakvi su podaci na razini Republike Hrvatske što se tiče i udomitelja i udomljene djece? Na razini Republike Hrvatske, prema nekakvim zadnjim našim podacima, je oko 1280 udomitelja koji brinu oko 2400 udomljene djece. Naravno, opet kažem, taj broj varira maltene iz dana u dan. Gospođo Kolić, udomiteljica ste već 30 godina, udomili ste 20 djece. Zašto to činite i kad ste osjetili taj poticaj, odnosno poziv? Pa sasvim slučajno sam postala udomiteljica. Ostala sam bez posla i osjećala sam se nekorisnom. I kolegica mi je dobra rekla, pa daj probaj to, ja sam medicinska sestra, budem ti pomagala koliko ti budem mogla. Oko toga ja sam mislila, dobro, ajde, privremeno budem uzela jedno, dvoje djece, pa budem vidjela kako bude to funkcioniralo. Ja sam udomiteljstvo sasvim drugačije zamišljala. Mislila sam si, ajde, uzmem si jedno, dvoje djece, malo ga opereš, malo ga središ i eto, malo ga pomaziš i to je to. I prije 30 godina, kad je stiglo prvo dijete, to je bila djevojčica u 6. razredu, to se sve izokretalo. Ja sam se našla ko gola u koprivi.
ona je došla zapuštena, plačljiva, mislim, ona je bila najstarija od te djece, petero braće. Nismo se odmah našle na valnoj dužini, nisam se ni snašla doslovce, već su nastali veliki problemi. A kad, onda sam rekla, kaj sad? Centar veli, je, znate, malo i vi morate nešto pregrmiti, probajte ovako, probajte onako, osjećala sam se kao utopljenik doslovce, moraš disati, a toneš. Tog sam momenta shvatila da se moram i ja malo okrenuti prema toj djeci i dati im ruku spasa. I tko vam je pružio podršku? Centar, udruga? Centar, kasnije i udruga, a najviše sam imala podršku svoje obitelji, supruga, djece, svoje privatne. Spomenuli ste da ste imali nekakve probleme u samom početku. Da. Evo, nakon te djevojčice udomili ste još 19 djece. S kojim izazovima ste se sve nosili? Izazovi su bili različiti. Nosila me vjera, jer sam praktični vjernik i uvijek sam se nosila to da kaj ne želim da neko mojoj djeci čini, ne bi ni ja nekome. To je moje geslo i po tome se uvijek okrećem i usmjeravam svu dječicu koja dolaze u naš dom na dobro, s pričom, sjesti, porazgovarati, okretati na... I svu tu djecu dati im najviše ljubavi, jer oni su ljubavi jako puno željni, i dati da budeju uvaženi i u društvu i u tvojoj obitelji. Vjerujete li da ste ostavili trag ljubavi među svom tom djecom? Da. Imate li s njima i dalje komunikaciju? Da. Na koji način ste povezani? Neki su otišli iz vašeg doma? Da. Neki su otišli, mi smo čak i jedno dijete iz naše obitelji udali. Ona je iz našeg doma otišla kao mlada žena. S njima smo povezani i kumstvom. Moja kćer s njima stalno kontaktira, a ja na bazi jednom tjedno. A susrećemo se za vrijeme Božića, Uskrsa, onda bude kod nas jako veselo kad su rođendani, većina se čujemo, vidimo. Spomenuli ste podršku obitelji, biste li mogli biti udomiteljica, a da ta podrška izostane? Ne bi. Morate imati uz sebe, jer nastaju problemi. Vi morate s nekim djetetom otići kod doktora, druga djeca ostaju u kući. I uvijek mora neko s njima biti, moraju biti u nadzoru. Ta situacija je upravo danas kod vas, gospođo Igrec. Da biste došli u emisiju, da, morali ste angažirati ostatak ekipe da pomognu, da. Tko po vama može biti udomitelj, gospođo Kolić? Ne zanimaju me sad one pretpostavke, tehničke. Može biti svatko ko je velikog srca, meke ruke i dobar. Dobrotom, pun dobrote. Taj može biti udomitelj, može se javiti u centar, oni ga dalje šalju u školu, malo pripreme za udomitelja i da ima prostora. Gospođo Matošević, osim velikog srca i dobrote, koje su to još pretpostavke da bi netko mogao biti udomitelj? Vjerojatno postoji i dobna granica, ne? I nekakvi životni uvjeti. Da, postoji dobna granica i životni uvjeti. Ja bih svakako preporučila za sve detalje, ako bi neko razmišljao i promišljao, svakako se javiti u centar. Dakle, postoje zakonski preduvjeti od prostora, dakle, od toga da niste kažnjavani, da niko u obitelji nije kažnjavan, dakle, ili u nekakvom postupku da se vodi nekakav proces. Dakle, to, ali ja bih možda više se nadovezala na ovo što je rekla gospođa
Kolić, meni je nekakva važna uloga, to je spremnost, odnosno sposobnost zapravo za neke krizne intervencije, znate. To je populacija gdje ćete biti u krizama povremeno. Ne uvijek, ne sa svakim korisnikom, bilo da je dijete ili odrasla osoba, ali bit će kriza. Krize mogu biti nevezane isključivo za korisnike, mogu biti vezane, to ono moje iskustvo i savjetovalište, za njihovu obitelj. Znači, to može biti bračni sukob. Znači, udomitelji nisu izuzeti od bračnih problema. Sad zamislite, ako oni trpe bračnu krizu, udomiteljska obitelj, taj par, a kako se to odražava? Znači, ti sam kad si pod nekakvim problemom, ili recimo jedan član obitelji, obično su supruge udomiteljice, muževi rade, recimo dobiju otkaz. To je odmah nekakav, na svom nekom radnom mjestu, to je odmah pritisak, kako ćemo preživjeti. Tu nije više njih dvoje, eventualno njihovi dvoje, troje djece. To je znači sada jedna velika obitelj koja treba preživjeti, a možda neće biti dovoljno. Znači, tu, na tom da rastu napetosti, taj nekakav spremnost, ono biti, ok, ja ako se odlučim za udomiteljstvo i ako sve one pretpostavke zadovoljim, koje trebam zadovoljiti, znači ta psihološka spremnost, znači, na krizu. Ali mi smo, ja uvijek kažem ljudima, čujte, svi smo mi u mogućnosti da živimo krizni život. Znači, niko od nas ne zna što će nam se dogoditi sutra. Gdje je od bolesti, kriza, sukobi, otkazi, neimaština, ratovi, gladi, pa evo, pandemija, poplave, ne znam. Znači, to je život, ono, biti uvjerenja da nitko od nas nije izuzet. Nositi taj svoj križ, ići, pa tako i u tom udomiteljstvu, u toj priči o udomiteljstvu. Mislim da je to nekako najvažnija mentalna priprema, ono, idemo u to. I da, neće biti tako slatra mala dječica, ja ću njih zaštititi od neke njihove neimaštine, od njihovog nekog teškog života i oni će biti ljupki, zavezat ćemo im ružičaste vrpce, curicama, dječacima dati loptu. Ja vidim, mi smo u subotu imali radionicu, udomiteljice za djecu su imale superviziju s kolegicom, a nas pet se bavilo, bilo je ono 40, svi dobi. I prvo kad smo krenuli, razmišljali smo, hoćemo ih staviti po dobrim skupinama. I onda smo vidjeli, oni žele biti svi zajedno. I kolegica koja radi u školi, koja je pedagog u školi, ona zna neku tu djecu iz školskog tog sustava, neka ta djeca idu u školu gdje ona radi. I sad ona meni kaže, ali oni su ovdje totalno drugačiji. Oni su ovdje bliski i povezani, točno ta obitelj. I tu je onako poseban jedan osjećaj povezanosti i usmjerenosti jedne druge. Onda vidiš da oni jedan drugome pomažu, da se brinu, uzima za ručicu onog malog. Mislim, znate ono, ja imam djecu, ali sad ćete jedan tineđer uhvatiti ono malo, reći da ajde makni se. Ali ovi su, vidite, ne, ja ću uzeti, ja ću voditi van, ovi će ovo, ja ću pomoći. Dakle, to je neka posebna atmosfera. Osim udomljavanja djece, vaš projekt svakako želi osnažiti udomitelje koji žele udomiti osobe s invaliditetom. Pa kakav je tu omjer? Pa više je, kod nas je više, sad ne mogu govoriti za druga područja, iako mi se čini da je posvuda, dakle, više udomitelja odraslih osoba, dakle, sa različitim poteškoćama, uglavnom su to stari, nemoćni, nešto je, dakle, tu poteškoća s mentalnog zdravlja, odnosno psihičkih poremećaja, tako pa ima i nešto mlađe dobi. U udomiteljskim obiteljima, recimo, ja sam s njima započela, kad smo onako ušli u neku direktnu komunikaciju, jedna sam vidjela, ti ljudi, vi sa djecom možete otići negdje i oni odlaze i na ljetovanje i kad su neke svadbe, rođendani, znači djeca se posvuda vodaju. Imate bolesnike, odrasle osobe koje su prikovane za krevet, vaš posao je 0 do 24, ali vi ste vezani, tamo mora biti non stop netko. I onda smo mi, ja sam se onako mislila, pa teško ima, sad oni su cijeli dan doma, pa onda opet sad ću ja njih dovući u taj prostor našeg savjetovališta, pa će oni tamo sjedi, pa ću mi njima pričati. Nekako mi se rekao, ajmo mi vani. Onda smo osmislili aktivnosti pod projekt, program za Walk and Talk i odveli smo ih u prirodu. Onako razmatrajući, pa to povlačanje prirodu, prvo u kontakt, dakle na svježem zraku, šetnju. Pa smo imali jedan povodan Dana planete Zemlje, gdje smo našli nešto malo kod jednog jezera tamo u blizini Slavonskog Broda,
pa smo išli u šetnju, donijeli smo termosice sa kavom, čajom. Znate šta su rekli te udomitelji? Priče su bile, prvo sad, ono su si birali s kim će pričati, dakle nema onog grupe, pa sad moraš nešto reći. Nego su si birali ko će s kim pričati, što će s kim podijeliti i bilo je nas više stručnih suradnika, onda su oni odlučili s kojom će od nas se pridružiti. I onda su na kraju rekli, ono doću, jel vi znate da ja nisam bila na godišnjim 6-7 godina, nisam vidjela mora? Jel vi znate da ja nisam izašla iz kuće, da mi muž, djeca idu u nabavku, kupovinu, ne znam koliko? Onda su se osjećali kako smo, ne znam, uzeli smo neke kiflice u pečar, rekao, pa mi smo mogli ispeći. Rekao, ne, ovo je sad vrijeme za vas, nikakve kiflice nećete peći, ali drugi put ne. I oni su, njima je taj značaj da su oni pola popodneva proveli, u biti cijelo popodne smo ostali, bio opuštanje i prikupljanje snaga bez nekih velikih intervencija. Oni su se međusobno, drugi puta smo imali na Grabovcu, tamo nam je došao i župnik tog svetišta i on je održao euharistijsko slavlje tamo u prirodi, bilo je baš posebno, ono pored Gospinog kipa. I onda smo poslije toga opet imali šetnje. I onda smo mi onako gledali, oni su odjedanput pustili, više nisu razgovarali sami, nego su udomitelji sami među sobom počeli razmjenjivati ideje, govoriti, e, ja ću ti reći kako ćeš to riješiti, ja sam ti to imala, tu situaciju. Onda su nama imali potrebu pokazivati fotografije tih osoba, u kakvom su stanju došle. Dakle, to su osobe koje su sa teškim ranama od dekubitusa došli i kako su oni to zapravo sanirali. To je, mislim, znate, mene je to podsjetilo na majku Terezu i ona taj dio, kad ti otvorene rane se suočavaš i sa tim, pa mislim, dakle, i koja ti je plaća? Dakle, da li ti iko može ovdje na zemlji platiti tako nešto? Ja mislim da ne. Mislim da ne može i to je uistinu ono, već se zaradio svoju plaću na nebu. Udomitelji dobivaju plaću za to što čine. Dobiju ali naknadu, vi to bolje... Evo, gospođa Igrec, možete to objasniti. Da. Dakle, dobiva se naknada, ali to je neusporedivo. Znači, udomitelj dobiva naknadu za svoj rad koja je simbolična, 189 eura po korisniku. A dobiva također i troškove za pokrivanje troškova života djeteta, odnosno starije osobe, kao što gospođa u ovom slučaju pričala. Ona je od 360 do 400 eura mjesečno. Mislite li da se netko odlučuje biti udomitelj evo radi tih naknada? Pa mislim da novac nikako ne može biti niti motiv, niti pokretač, niti nekakav polazište da neko postane udomitelj. Udomitelja je sve manje. Gospođo Matošević, u jednoj drugoj emisiji prije godinu dana smo razgovarali kako evo imate neke podatke u odnosu na prije 5 godina, dakle trećina udomitelja je manje. Koji su uzroci? Nije samo demografija u pitanju, ili? Ne, pa ne znam, po nekom mom osobnom iskustvu, ono što bih rekla, ne samo s udomiteljima, nego i kroz rad u savjetovalištu, znači ta populacija udomitelja kako stare i kako odlaze u mirovinu, zapravo time se smanjuje broj, a novih nema. Ja to, evo reći ću svoj stav, vidim i kod mladih koji se ne usuđuju baš tako lako prići i usuditi se, skrbiti za drugoga. Znate, ova kultura jednostavno do koje smo došli, da trebam biti ja osobno u fokusu, ja trebam prvo misliti na svoje potrebe. Dakle, ne govorim sad o onim biološkim potrebama, ali da se sve oko mene usmjerava na mene, na zadovoljavanje, da ja imam veliki standard. I onda, znate, ono što nam se nudi, koji su to standardi, što ja trebam imati sve. Znate, ono, ljudi kao da su nezasitni, nije nikad dovoljno. Nije više dovoljna ta plaća, nije dovoljna taj automobil, nije dovoljna to računalo što imam, nije dovoljno ta vikendica koju sam, nije dovoljno ta, dakle sav taj stil nekakav još, a to u ovom priči u domiteljstvu vi to ne možete. Onda što ja vidim kod parova, sad ću iz konteksta savjetovališta, ja vidim da se danas mladi parovi jako teško odriču, dakle ono govor o braku, usmjerenosti jedno na drugo, odricanje, brak jest odricanje, obiteljski život jest odricanje, dakle u tom kontekstu i u domiteljstvu, jako je malo. Dakle, vi imate često princa i princezu koji dolaze iz obitelji u kojoj su odrojeni. Znate, ono, tebi niko ništa ne smije. I sad zamislite to dvoje u braku. Kolege, evo, s kolegama nekako pričam koji rade u drugim savjetovima, što oni to navode isto. Dakle, mi sad imamo populaciju mladih
mi ne znamo kako im priči. Na koji način ćete ih da. Onda privući? Kažete, ne znamo na koji način. Da, e, sad, dakle, oni koji su, ajmo reći, nisu usmjereni, nisu toliko okupirane tom svojom narcisoidnošću, ja bi to tako rekla, usudila bi se tako reći, ljudi koji su ipak odrasli u nekim drugim uvjetima i odrejani za neke druge vrijednosti, to su kršćanske vrijednosti, koje su gledale to služenje, ali ne služenje da roditelj robuje djeci, što roditelji često rade, nego dakle, jednu istinsko služenje, ono, briga, pomoć. Dakle, kod njih vidim šansu. I oni koji su nam se javljali, na primjer, sa upitima u udomiteljstvu su upravo ti, gdje su prepoznali, čuli u javnosti ili evo, od svjedočenja drugih udomitelja, upravo to, žele se odlučiti. Ja ne kažem da su svi mladi takvi, ali evo imamo, popularizirano je to da se brineš samo za sebe. Prije nego što čujemo neka svjedočanstva gospođe Kolić, gospođo Igrec, evo rekli ste da je obiteljska zajednica najbolji oblik zbrinjavanja djece, bolje od institucije. Zašto? Što dijete se dobiva u obitelji? A svakako da je obiteljsko okruženje bolji oblik nego institucija. Naravno, uvijek će biti potreba da neka djeca zbog svojih, ne znam, zdravstvenih teškoća budu smještene na određene institucije, da li zbog liječenja, da li zbog rehabilitacije, ali bazično i njima treba isto također podrška obitelji. A gledajte, u obitelji stječemo i dobivamo ono što se zove nekakvi naši korijeni, dobivamo podršku, dobivamo ljubav, osnažujemo se u obitelji, svakako učimo ono što ne možete naučiti niti na internetu, niti iz nekakvih knjiga, a učimo se prije svega suživotu, uvažavanju, stječemo se od malena, djeca stvaraju neku svoju socijalnu mrežu, sudjelu u nekakvom usputnom, da tako kažem, učenju životnih vještina. U instituciju vas niko neće poslati, ne znam, po kilu šećera ili kilogram brašna u dućan. To će neko odraditi, kuhar ili već domar ili neko pomoćno osoblje te institucije. Znači, od tih nekakvih malih koraka djeca se uče odgovornosti, uče se povezanost, uče se osjećanju, uče se suživotu sa susjedima, sa prijateljima. I to je nešto što je sigurno nezamjenjivo. Vi ste učili biti udomiteljica kroz proteklih 19 godina, 14 djece ste do sad udomili. Imate li kakvo svjedočanstvo? Vi ste udomili malu djecu, veću djecu. Pa eto, ja sam... Što je nešto što će vas nositi kroz život? Koja rečenica, koji događaj? Pa eto, ja mogu reći da sam kroz to svoje udomiteljstvo zapravo upoznala puno djece koje sam se zapravo u početcima bojala. Recimo, bojala sam se romske djece i udomljavanja romske djece. Upoznavši i primivši romsku djecu u okrilje svojeg doma, upoznala sam njihovu toplinu, tu različitost koja je vrlo, vrlo vrijedna, i upoznati ih i živjeti sa njima je nešto što me promijenilo, jer sam se uvijek, znate, mi onak romsku djecu vidimo često i na trgovima, kako prose i tako dalje, onda se zamislite, ja ono sa svojim biološkim djetetom šećem, a dijete me prosi, ono samo prođete kraj njega. Nakon što sam udomila romsku djecu, vjerujte mi, nikad više nisam prošla kraj takvog djeteta da mu nisam kupila bilo sokić, bilo klipić. Čisto zato jer shvatite da to dijete isto tako ima jednake želje i potrebe, baš kao i naša biološka djeca, i da neovisno od kuda dolazi, isto treba ljubav, željno je svega i pažnje i... Jednostavno, sva djeca koja su došla u moju obitelj su mene, kako sam ja njih mijenjala, tako su mijenjala i ona mene. Isto tako, bojala sam se jako djece sa teškoćama u razvoju, a zapravo najviše su me obilježila i promijenila djeca sa teškoćama o kojima sam brinula. Dobitnica ste godišnje nagrade za udomiteljstvo u 2023. godini. Evo, samo jedna rečenica, koliko vam ta nagrada znači? Pa svaka nagrada naravno veseli, svaka nagrada je nekako priznanje za vaš rad, ali ja smatram osobno da zapravo svi udomitelji zaslužuju tu nagradu. Ja ne radim ništa, možda sam više evo angažirana u toj promociji udomiteljstva, ali živim i radim udomiteljstvo kao i svaki prosječni udomitelj. Najveća zapravo nagrada svima nama je reći i čuti: teta, volim te, teta, jesi dobro, teta, ti nešto treba. Znači, to je zapravo najveća nagrada nama u domiteljima. Gospođo Kolić, vi imate nekakve nagrade? Da, dobila sam nagradu grada 2023.
Malo srce za veliko srce. Grada Varaždina. Da. I moja štićenica isto je dobila nagradu. Malo srce za veliko srce. Vaše svjedočanstvo. 20 djece u 30 godina. Da. Nešto najljepše. Koje iskustvo događaje? Koja rečenica? Koja rečenica me nosi? Ja kad ideju nekud na izlet ili bilo kut, ja velim ovako. Svako dijete je ambasador naše obitelji. Kud god idu, uvijek im rečem, pazi ambasadore da cijela ambasada ne propadne od srama od tvojih postupaka. Jedna curica, moja Ivka, odgovorila, teta, ti si zvijezda koja nam sjaji danju i noću, zato nemoj mijenjati ništa, samo nas grli, iskreno voli svaki dan. Ta ljubav je najbitnija za život. Kao nas obitelji i kao njih koji su smješteni u naše obitelji. I volimo ih takve kakve jesu. Sa velikim i malim poteškoćama, sa njihovim radostima koje u početku ne znaju iskazati i tu ljubav ne znaju iskazati. I u početku nas krive za sve, ali kad spoznaju našu ljubav, našu iskrenost, našu požrtvovnost, jako se promijene. Ali i ta djeca nas jako mijenjaju. Ako netko u ovom trenutku razmišlja postati udomitelj, imate li jedan, dva ili tri savjeta? Budi iskren, gledatelje. Budi ono što jesi i daj im sve što možeš. To je znači ljubav, iskrenost. Vaš savjet, gospođo Igrec, više informacija o vašoj udruzi i o svemu onome što radite. Vi ste dostupni na mrežnim stranicama i na da, Facebooku. Da, sve informacije znači o našoj udruzi možete naći na našoj web stranici i našoj Facebook stranici. Možete nas kontaktirati bilo putem maila, bilo putem telefona koji su tamo navedeni. Otvoreni smo naravno i za postojeće udomitelje i za potencijalne udomitelje. A svakako bih poručila potencijalnim udomiteljima da se ne boje, da zaplivaju, da pokušaju. Ne moraju udomiti, evo kao što smo gospođa Kolić i ja, veći broj djece, dovoljno je da se udomi jedno dijete i da se jednom djetetu pruži prilika da mu se promijeni život, da mu se da vjetar u leđa, da tako kažem, i da bude se tu za njega kad mu to treba, da mu bude ta nekakva stepenica više i da mu se uljepša djetinstvo i odrastanje. Napravili ste jednu veliku stvar. Imamo još jedno svjedočanstvo i to je iz Slavonskog Broda. Gospođo Matošević, vi ste mi donijeli ovaj papir, odnosno nekoliko redaka koje je napisala udomiteljica. Moja su djeca sretna što me imaju, smatram da im pružam ljubav, da ih volim najviše na svijetu jer to nisu imali do sada. Govore da sam ih ja rodila, Ivan 5 godina, Luka 3, nisu to ta imena, a Marko zna da ga je mama rodila jer ona ih već 2 godine nije vidjela i ne pita za njih. Evo, želja ove udomiteljice je da budu dobri i pošteni ljudi. Ovo je jedno svjedočanstvo koje ste nam donijeli, ja vjerujem da ih imate puno, puno više. Je. Znate šta mi je, ovo je bilo, kad smo se prvi puta djeca okupila kod nas, imamo kao potkrovlje obiteljskog centra i tamo su oni imali aktivnosti. I kaže meni jedan dječak, pa su bili u dvorištu, tamo su igrali kružić križić sa kolegicama, bilo ih je posvuda, imamo veliko dvorište, vrt Arkanđela Rafaela, jako je lijepo tamo. I crtali su kuću i to su onda mali jedan došao, kaže meni, e teta, ajde kaže ja ću vama pomoći, možete vi neke krevete kupiti, najbolje da mi svi tu gore spavamo, tu u potrolju, imate dovoljno, kaže, WC, imate i kuhinju, mi ću vam pomoći šta god treba, ja bi da mi stalno budemo svi zajedno, a onda nek tete dođu i nek onda one malo budu, da se i one malo odmore, mi ćemo tu svi biti zajedno. Znači, meni je to onako dirnulo, onda znam ono da na pravom smo putu, evo, što se tiče našeg projekta. Vi imate još brojne druge projekte o kojima ipak nismo sad stigli razgovarati. Da. Više informacija može se popratiti na Facebook stranici. Da, mi imamo Facebook stranicu i Brašno obiteljsko savjetovalište, evo te obiteljske večeri zadnja srijeda u mjesecu. Imate webinare koje se mogu pratiti 19 sati, uglavnom teme vezane uz odruju djece, obiteljske, bračne. Evo sad će biti sestra Silvana Fužinato o roditeljstvu, pa evo, pozivate. Da, u prosincu, pa evo, i Svetog pisma, da vidimo upute Svetog pisma, kako se nekad su se nosili sa roditeljskim zadacima. Hvala vam lijepa na gostovanju, stigli smo do kraja emisije. Hvala i vama.
Gošće argumenata bile su Suzana Matošević, stručna suradnica iz Bračnog i obiteljskog savjetovališta Đakovačko-Osječke nam biskupije, Marija Igrec, predsjednica udruge Zipka i Verica Kolić, udomiteljica iz Varaždina, koja je evo, u 30 godina udomila 20 djece. Poštovani slušatelji i gledatelji, hvala vam na pozornosti. Ja sam Branimir Gubić, a sutra je s vama u argumentima kolegica Dijana Kopjar-Mucak. Doviđenja i do slušanja. Hvala Isus i Marija. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? Isus Krist je istina. Korupcija ne čini država, ali grijeh čini pojedinac. Drage obitelji, budite hrabre. Pa vi ste novinari, vi istražujete. Ja sam dobar trener bio i to je samo što sam znao. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti.